Ja sam, kako se zove? Nema prigovora. Ajmo. Ovo ću zgledati.
baš tako to sve. Dobro, evo plesam info. Evo nisu baš ta dva fotogenični. Sve u svoje vrijeme. Kako se trza, a? Osjetio mušku ruku. Donji Miholjac. Koju kameru da gledam? Gledaj ravno. Nema Edje u špici, gdje je? U pripremi Kroplas. Rajčeva ide. U pripremi ekipa naziva Ekipa. Ekipa.